Vukovarski heroj Blago Zadro bio je jedan od dionika velikog postrojavanja u Bogdanovcima 10. ožujka 1991. godine, čija se obljetnica od 2014. godine obilježava i kao Dan hrvatskih branitelja Vukovara. Godine prolaze, ali sjećanja na taj događaj i one koji su podnijeli najveću žrtvu u obrani grada Vukovara i Hrvatske ne blijede. To je bilo prvo postrojavanje, ja bih rekao, 204. brigade bez ikakvog naoružanja i naravno da je to bio bitan dan i za obranu, jer se vidjelo otprilike koliko ljudi je spremno stati u obranu naše tadašnje općine. Uvijek je pomiješano i tuga i bol, puno tih ljudi nema, puno naših prijatelja nema, vidite i sami koliko grobova ovdje ima. Svakim danom nas je sve manje i manje, ali eto, pokušavamo nekako se sjetiti tih ljudi, proslaviti taj dan, pokazati da nas još uvijek ima i što je najbitnije, pokazati i obiteljima i svima da ovi ljudi nisu zaboravljeni. Vijence su za sve poginule i nestale hrvatske branitelje podno spomen obilježja na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru položila brojna državna, vojna i gradska izaslanstva. Među njima i hrvatski predsjednik, izaslanici vlade i sabora, kao i vukovarski gradonačelnik. Ono što je poruka danas, da se moramo nastaviti boriti za Hrvatsku, jer Hrvatska svakim danom gubi upravo ono za što smo se borili, odnosno prvenstveno hrvatski branitelji, ali danas i svi mi, a to je suverenitet koji svakim danom zapravo curi kroz prste hrvatskom narodu i svim hrvatskim građanima, i mislim da većina i živućih branitelja koji su danas bili sa nama, ali i ovih koji leže nažalost na ovom memorijalnom groblju oko nas, ne bi htjeli da tako lako gubimo ono za što su oni pali. Tako da, evo, to bi trebala biti nekakva poruka za hrvatsku budućnost, da svoju državu, svoje granice, svoje slobode, svoju sigurnost, da s tim ne bi trebali trgovati, nego bi trebali biti čvrsto u rukama hrvatskog naroda. U postrojavanju u Bogdanovcima sudjelovalo je oko 2500 ljudi. Nisu zadužili nikakvo naoružanje, za razliku od srpskog stanovništva u slavonskim selima, koje je do zuba u to vrijeme naoružila tadašnja JNA, upozorio je saborski zastupnik i vukovarski branitelj Stipo Mlinarić. Tu je bila velika razlika. Ovdje su se ljudi okupili nenaoružani, goloruki, ovi su davni dana bili naoružani i imali su planove da to naprave. Postoji dokumenti, na 200 stranica sam predao u DORH, baš što se tiče ovog područja, ne samo Vukovara, cijele istočne Slavonije, gdje su planirali i izvršili agresiju. Točno se vidi pod njihovim dokumentima, i onaj koji god govori da su paravojne skupine, četničke, te sitne bande, da su one krivi za zločine ovi ljudi koji leže ovdje, je notorna laž. Kompletnu kontrolu na svakoj paravojnoj organizaciji, bila ona Šešeljova, Arkanova ili bilo čija, je imala zapovjed vrh JNA. Mlinarić je izrazio i duboku sućut obitelji jučer preminulog vukovarskog branitelja i oca dvoje poginulih sinova Marijana Živkovića, koji do svoje smrti nije pronašao posmrtne ostatke jednog od poginulih sinova. To, rekao je Mlinarić, samo govori o brizi hrvatske države prema onima koji su stvorili Hrvatsku. Ja im ovim putem obećavam, dok je god i jedan vukovarski branitelj živ, mi nećemo prestati tražiti, govoriti, stiskat bilo koju vlast, da to mora biti nulta točka da se pronađu ljudi poput Živkovića, poput moga prijatelja Tome Šestana, koji je nestao u Borovu Selu sa 90 ljudi, i da to niko, da to se drži 33 godine ispod radara. A o brizi aktualne vlasti o hrvatskim braniteljima, dodao je Mlinarić, govori i to što Plenković kao svog izaslanika na ovu obljetnicu nikada nije poslao vukovarskog branitelja. Jedini od 151 saborskog zastupnika u ovome trenutku koji je iz Vukovara je upravo Mlinarić, koji je u obrani grada bio od prvog do posljednjeg dana. Meni to ne smeta, niti mi treba. Vidite da ja kad god stojim na tim obljetnicama, stojim u drugom, trećem redu, meni to stvarno ništa ne znači u životu. Ali to je njihov odnos prema braniteljima. Oni jedino one koje mogu kupiti preko udruga, koje mogu ucijeniti na neke načine za poslove svojoj djeci, jedino su im oni dobri i to su njihovi glasači. A ljudi poput, evo, Tome Josića, Rode, koji za mojih leđa, fajtera koji su bili od prvog dana, za njih to, njih to ne zanima, to nisu njihovi branitelji, jer ti branitelji imaju svoj stav i ne žele da niko manipulira sa njima. Nažalost, mi hrvatski branitelji
smo dozvolili da se takav odnos bude države prema nama. Nažalost, dozvolili smo da nas vode ljudi koji saginju glavu prema briselskim čatama i prema ljudima koji nisu, ni u petim nije bilo, 10.3.1991. godine da se okupe i da idu planirati braniti svoju domovinu. A takvi ljudi vode 33 godine ovu državu, nebitno iz koje stranke, a znamo koje su stranke se izmjenjivale. Ne želim politizirati ovdje, ali to je surova istina ove države. Zamislite u izraelskom parlamentu ili američkom kongresu da imaju veterana koji se borio u ratu za svoju domovinu, da je 9 mjeseci proveo u logoru, a da ga na ovaj način ignoriraju, ustvrdio je Mlinarić. To je nešto što oni rade stalno, a što se mora promijeniti, zaključio je. U povodu Dana hrvatskih branitelja Vukovara služena je i sveta misa za sve poginule, ubijene i nestale branitelje, a potom je upriličeno i druženje na gradskoj tržnici uz podjelu graha.